Jedan dana nakon svog kanadskog izdanja, svjetski kup u brdskom biciklizmu preselio se u obližnji Windham u državi New York. Na čelu utrke u ženskoj kategoriji bile su Kanađanka Marie-Hélène Prémont i domaća uzdanica Georgia Gold, a za njima su išle Kanađanka Katarín Pendrell i Čehinja Katarina Neš. U posljednjem krugu na čelu utrke bila je Georgia Gold, no nije imala sreće i morala je trčati do cilja s probušenom stražnjom gumom. Priliku su iskoristile Pendrell i Neš, koje su nakon kratkog sprinta zauzele prvo i drugo mjesto. Georgia Gold nije bila raspoložena za čestitke. Možda je bila i pomalo ljuta na klupsku kolegicu Katarinu koja joj nije prepustila drugo mjesto. Prva tri mjesta, Luna protiv se bez problema plasirao na prvo mjesto u ekipnom poretku. Doista me to ražalostilo i nisam željela da se utrka tako završi jer je Georgia doista dobro vozila. Danas je bila najbolja i na usponima i na spustovima i zaslužila je pobjedu. Ipak, naša je ekipa ostvarila sjajan rezultat i očito je da sve djevojke sjajno voze, no nemaju uvijek sreću. Natjecatelji kao i natjecateljice startali su s neobičnog mjesta, maloga mosta, koji je bio tek toliko širok da svi stanu na njega. Na samome početku utrke vladala je prava gužva. U sredini utrke Manuel Fumić iz ekipe Cannondale uspio je odmaći od glavne grupe. Uspijevali su ga pratiti tek Južnoafrikanac Barry Stander, Talijan Marco Fontana i Španjolac Sergio Matencon. Stander se uspio probiti na prvo mjesto zbog Fumićevog problema s prednjom gumom. Manuel Fumić nije uspio popraviti gumu i morao je stati u tehničkoj zoni kako bi mu izmijenili prednji kotač. Sreće nije imao niti španjolski prvak Antonio Hermida. Ostao je bez lijeve pedale i morao je pretrčati dobar dio kruga. Aktualni svjetski prvak, Čeh Jaroslav Kulhavi, odustao je od utrke.
U drugoj polovici utrke na čelu su ostali Stander, Fontana i Matenkon. Kasnije se Stander uspio odvojiti od Fontane i Matenkona i doći do svoje prve pobjede u svjetskom kupu u 2012. godini. Matenkon je sigurno bio jako zadovoljan drugim mjestom. Fontana se izborio za treće mjesto, dok je domaći natjecatelj Todd Wells bio četvrti. Natjecatelji Specialized Racinga osvojili su najviše bodova i za ekipni poredak. Ovo je za mene bila savršena utrka. Uvijek sam dobro vozio na ovoj stazi. Čitavo sam vrijeme bio u vodećoj skupini, no pri kraju utrke bilo je problema. Ova je staza opasna zbog mogućnosti pada, vrlo je brza i zbog toga se lako može dogoditi da probušite gumu. Danas sam odlučio voziti u svome tempu i ne opterećivati se time što rade ostali. Nastojao sam uvijek biti prvi na vrhu uspona kako bih mogao na uskim spustovima kontrolirati brzinu.